Stanje je stabilnije nego proteklih dana, vodostaj opada, no i dalje nema opuštanja, osobito ne u Soljanima. Ogromne štete tek će se zbrajati nakon što se voda počela povlačiti snimatelj Vinkovačke televizije u crkvi u Račinovcima. Slika ponovno govori više od riječi. U Županji je održana izvanredna sjednica vlade u potpunosti posvećena pomoći stradalom području. Dan zaštite prirode Hrvatske i Međunarodni dan bioraznolikosti obilježila je javna ustanova za zaštićene prirodne vrijednosti Vukovarsko-srijemske županije i to podjelom diploma polaznicima programa Mladi čuvari prirode. Lijep vam pozdrav na početku dnevnika Vinkovačke televizije. Stanje je stabilnije nego proteklih dana, vodostaj opada, no i dalje nema mjesta opuštanju, osobito ne u Soljanima. Borba protiv poplava nastavlja se na sjednici Državnog i Županijskog stožera za zaštitu i spašavanje. Odlučeno je, naglasak obrane je na Soljanima, koji su kao i same općine Vrbanja i Drenovci još uvijek u opasnosti. Po odluci stožera za zaštitu i spašavanje obrana se usmjerava na Soljane. Iza nas je najkritičniji dio gdje se mjesto brani. Ali evo kako smo čuli od branitelja mjesta koji se bore protiv poplave i katastrofe koju smo vidjeli u drugim mjestima, nema mjesta panici. Ovaj nasip gradili su sve do 5 sati ujutro, ali kako kažu oni se ne boje i misle da do katastrofe neće doći. Ba nema straha nikakvog. Baš ne bojimo se ničeg jer... uvjereni mi, mještani, smo uvjereni da se to drži pod kontrolom i da će se to uspjeti spasti. Panike. Ja mislim da je sad ovaj stanje normalizirano i stabilizirano i ovdje za Soljane mislim da više nema nikakve opasnosti. A kod onih koji su noć proveli ovdje, gradeći zeći nasip, ne vide se tragovi umora, iako je on itekako prisutan. Koliko ljudi je aktivno u obrani? Pa ovdje nas je domaćih 200-tinjak, znači koji smo tu konstantno, ali popodne, od podne dođe dragovoljaca sa svih strana, znači sinoć je tu bilo preko 1000 ljudi. I molio bi ako mogu opet doći večeras, jer će trebati i večeras. Radimo zadnjih 5 dana skoro neprekidno i ljudi su jako umorni i mi smo među 50 i 100 tisuća vreća smo napunili. Vodu branitelji mjesta od poplave nastoje preusmjeriti u spačvanske šume koje štetu od toga ne bi trebale imati. Znate da je hrast hidrofilna vrsta da voli vodu i prema tome mislim da je ovo jedna prirodna retencija koja je do pojave ovoga nasipa i bila u biti poplavno područje nizinskih šuma hrasta lužnjaka. Na istom mjestu, na izlazu iz Soljana, mještani Strošinaca na zadnjoj točki kojoj mogu prići bez dozvole policije gledaju prema svome selu. Ovdje nema stručnjaka u našoj Hrvatskoj u vodosistemu što je se ovo desilo. Ja sam Strošinački zet pa sam došao puncu pomoći ako možemo šta spasiti. Sad kažu da voda pomalo staje, da više ne raste. Dragan je iz Gunje. Gledajući obranu Soljana ne može suspregnuti ljutnju zbog svega što se dogodilo Gunji. Jučer sam na svoju samovolju, na svoju vulgarnost, na svoju snagu uspio proći ekipu svoju organizirao ratnu i izvukao te krave na slobodnu teritoriju Drenovce. Jutro se zovem stožer veterinarski da dođu da prigledaju krave. Iz središta Soljana dio mještana Strošinaca kreće izvući ono što mogu spasiti. Ima ostalo još neke stoke, malo ostalo i tako. Idemo još pitove ljude koji su tamo samo nisu išli i tako. Ostali su tamo, čuvaju i to. Atmosfera u središtu užurbana i radna. Mještani Soljana, vojska, ali i dečki prisigli iz raznih dijelova Hrvatske bez predaha sprečavaju strošinački ili još gore gunjanski scenarij. Pune se vreće na više punktova, nema odmora, a svi rade s istim ciljem. Pomoć našim narodu. Pa nas je četiri dana došlo, a ostatak iz Zagreba danas. Je li ima umora? Ni ne spava. Ima dosta ljudi. Ima, dolaze sa svih strana, pomažu strana, cijela Hrvatska. Evo, ja sam Marko iz Zagreba, smo došli s dečkima, pun kombi i jedan auto. Voda ne raste dramatično na području Soljana i Strošinaca kao što je to bilo jučer, rečeno je jutros na sjednici stožera, no nema mjesta za pouzdavanje u sreću. Ni na drugom kraju Soljana bojazni nema, ali mjere predostrožnosti ipak su prisutne. Nakon podneva vojska odlazi na drugi kraj sela. Ovdje se pokušava zaustaviti prodor voda iz poplavljenih područja, ali povratak iz Pačvanske šume. Sami da se sad voda počela pojavljivati bez obzira
na situaciju, s obzirom na to ta voda koja dolazi iz južnog sektora, oni će sad na ovom području početi praviti zečje nasipe, dok mi na drugoj strani s mehanizacijom i strojima pravimo nasipe od zemlje da zaustavimo prodor vode iz Spačve. Jednakim intenzitetom radilo se danas i u Vrbanji. Uz iseljene Strošince i Vrbanju i Soljane koji se žestoko i bez predaha brane, emocije variraju od plača do smijeha, priča zamjenica načelnika općine Vrbanja, jer vjeruju da će se obraniti. Noća su čak i pjevali, ne bili malo zaboravili na umor. Soljani danas i Vrbanja je ključna borba, u stvari mislimo da je danas ključna borba, jednostavno voda nam prodire, dolazi iz pravca Save preko Strošinaca. Bilaskom sam vidio da i Hrvatska vojska se uključila, ovi dragovoljci koji su ovdje danima, koji pomažu, su zapravo i cijelu noć noćas i danas nastavljaju sa određenim radovima na postavljanju zečjih nasipa oko sela i izgledno je da će Soljani ostati obranjeni, isto tako i Vrbanja. Ja se nadam da evo ove prognoze koje imamo da će biti dobre i da ova mjesta neće zahvatiti poplava. Umjesto zaključka, velika molba i Soljana. Kogod može nek dođe, nek pomogne ljudima u Soljani, oni su nama svi pomogli, dolazili se, kupi se, vuku se, vreće se puni, kojima slobodno nek dođe. A došli su i u Županji, održali izvanrednu sjednicu i premijer i njegovi ministri. Država će građanima s poplavljenih područja platiti izradu novih osobnih dokumenata, subvencionirat će 3 mjeseca 50% plaće zaposlenika onih tvrtki koje ne mogu raditi, HEP će financirati provjeru ispravnosti instalacija, a učenici će maturu moći polagati naknadno. Neke su to od mjera koje je vlada predstavila na sjednici, ovoga puta zbog svih događanja na području Cvelferije održanoj u Županji. Na izvanrednoj sjednici vlade posvećenoj pomoći poplavom stradalih područja danas je tako doneseno 8 odluka za pomoć ugroženom stanovništvu. Sjednica vlade u Županji isključivo je bila posvećena tragediji koja je snašla istok Hrvatske. Premijer vlade Zoran Milanović naglasio kako je država proglašenjem katastrofe za poplavljena područja preuzela svu odgovornost. I u daljnjoj suradnji sa lokalnim i županijskim vlastima i stožerima nastavlja raditi posao koji je težak i koji je bio objektivno možda i pretežak za regionalnu razinu vlasti. Hrvatske ceste vlada je zadužila da osiguraju 100 milijuna kuna interventnih sredstava za sanaciju poplavama uzrokovanih šteta na javnim i nerazvrstanim cestama. Riječ je isključivo o županijskim i općinskim cestama. Na Hrvatske ceste će iz svojih redovitih sredstava sanirati državne ceste poručeno na izvanrednoj sjednici i vlade u Županji. I naglasio bih da ukoliko dakle štete budu veće, da će Hrvatske ceste i drugim rebalansom osigurati sva sredstva za sanaciju svih županijskih i lokalnih cesta. Država se odriče 25% naknada za zakupnine, naknade za dugogodišnji zakup, naknade za dugogodišnji zakup ribnjaka i naknade za koncesije za ovu godinu, a isto se predlaže jedinicama lokalne samouprave. Odluka se odnosi na općinu Gunju, Vrbanja, grad Hrvatsku Kostajnicu te Pleternicu. Za svu stradalu stoku garantiramo poljoprivrednim proizvođačima da ćemo, da li u naravi u suradnji s robnim rezervama ili kroz novčanu naknadu, osigurati po mogućnosti i osposobljavanju farmi, odnosno objekata na gospodarstvima, povrate, odnosno pomoć. Govorimo o gotovo 200 objekata ili farmi koje se trenutno nalaze pod vodom na području ove 3 općine. Također država će pomoći poljoprivrednim proizvođačima na tim područjima u provedbi naknade sjetve te im osigurati potreban poljoprivredni repromaterijal. Nakon povlačenja vode napravit će se detaljna analiza šteta i ostalo. Govorimo o obuhvatu gotovo 10.000 hektara poljoprivrednog zemljišta gdje ćemo pokušati tamo gdje dozvole vremenski uvjeti i mogućnosti da se napravi presijavanje, odnosno nova sjetva gdje ćemo osigurati repromaterijal, znači mineralno gnojivo, gorivo i sjeme za ponovnu sjetvu. Tu procjenjujemo do 50 milijuna da će biti iznosi potrebni za repromaterijal. Na teret državnog proračuna izdaće se i osobni dokumenti osobama koje su na područjima izravno pogođenim poplavama. Usvojena je i odluka o pomaganju iz robnih rezervi. Vlada će tako pomoći s po 1500 komada poljskih ležajeva, jastučnica, jastuka, deka, vreća za spavanje te u hrani s oko 1,5 tona svinjetine, tonu junetine, 11,65 tona mesnih konzervi, 3 tone ribljih konzervi, 10.000 komada suhih obroka te više od 1000 komada dječjih obroka. Predlažemo da se temeljem članka 2 i 14 Zakona o strateškim robnim zalihama donese odluka o bespovratnoj dodjeli isporučene robe i strateških robnih zaliha stanovništvu na poplavljenom području Slavonije u ukupnoj financijskoj protuvrijednosti sa jučerašnjim danom. Napominjem, 2.774.098 kuna, to je jučerašnjim danom, danas već imamo nove
nove isporuke. Naglašeno je kako će HEP sanirati cjelokupnu naponsku mrežu. Vlada je Županju odredila regionalnim centrom za prihvat i distribuciju humanitarne pomoći prikupljene za područja ugrožena poplavama. Novcem državnog proračuna obnovit će se sve obiteljske kuće i objekti namijenjeni za stanovanje na poplavljenom području Vukovarsko-srijemske županije koji su pretrpjeli građevinska oštećenja. Premijer Zoran Milanović kazao je kako je riječ o šteti nastaloj na privatnoj imovini koja će se obnavljati nakon što se utvrde kriteriji i što se treba sanirati. Prije odlaska u Zagreb, premijer zajedno s ministrima uputio se u Rajevo selo. Na ovaj način ministri zajedno sa premijerom na najbolji način mogli su se uvjeriti kakvo je stanje u Rajevu selu i kakve poteze trebaju dalje povući. Pitanja je mnogo i također odgovora koje očekuju stanovnici ovog poplavljenog Rajevog sela. Do jučer egzistenciju su ostvarivali obrađujući zemlju, držeći stoku. Dugovi koji tište seljake nisu zaobišli ni njih, a sada još i ova katastrofa. Ćemo dalje iz nule iz početka, ali da je stati na nulu. Ja kad stanem na nulu, ja bi bio zadovoljen. Svojim radom ćemo mi nastaviti dalje. Ja sam do sada stekao puno i steću i dalje, ali samo da mi je krenit od nule. Meni ništa ne treba više. Bitno je da vi koji tu živite možete dobro zaraditi. Dakle, nije bitno da selo ima 10.000 stanovnika. Vi ste farmeri, a niste seljaci. Vi radite za novac. Ne. A da će povratkom seljacima biti omogućeno da nastave tamo gdje su stali, novinarima je potvrdio resorni ministar. Neće čekati dugo, napričamo maksimalno da što prije onoga trenutka kad se stanovnici ovih sela budu vratili u svoje domove, kad budu im osposobljeni poljoprivredna gospodarstva, da dobiju stoku koja je stradala, da dobiju i repromaterijal i mogućnost dalje poljoprivredne proizvodnje. Napričamo sve da što prije ponovno zažive, ali ovdje poljoprivreda je osnovna grana gospodarstva. U budućnosti je potrebno još više rada i bolja organizacija, mišljenje je premijer. Mogli smo proći bez ovoga, ustvrdio je. Treba raditi organiziranije i po strožim kriterijima. Premijer je mišljenja da smo već sada u odnosu na susjede u nekim stvarima ispred. Vojska i policija, svi su po meni odradili posao dobro i sva sreća da nije bila veća nesreća od ove, mogla je biti. Ne. Prema tome, nakon ovog smo možda ipak malo bolje kao društvo. Ali opet, nažalost, potrebna je nevolja da nas ujedini. Medije je zanimalo i jesu li sela žrtvovana da se spriječi poplava u većim gradovima. Teorija zavjere je uvijek u društvu prisutna, ali smatram da je štetna zato što u stvari skreće pozornost sa prave debate. A debata je u ovom slučaju stručna, dakle, je li nešto napravljeno stručno ili nestručno. Moramo ustvrditi činjenice, dodao je premijer, zaključivši, to je posao stručnjaka iz Hrvatskih voda, ali ako treba i stručnjaka koji su potpuno distancirani od Hrvatske. Val nas nije iznenadio. Pukao je nasip, zaključio je premijer, ustvrdivši, postoje neke stvari koje su iznad našeg ljudskog dosega. Na današnjoj izvanrednoj sjednici Stožera zaštite i spašavanja Vukovarsko-srijemske županije, koje je među ostalima nazočio i ministar Ranko Ostojić, razgovaralo se o trenutnoj situaciji na poplavljenim područjima, podnesena su izvješća o aktivnostima te su dogovoreni daljni koraci. Naglašeno je kako se kontinuirano radi na evakuaciji ljudi zajedno s vojskom i policijom. Situacija je pod kontrolom, poručuju iz Stožera, te se nastavlja raditi istim intenzitetom. Župan Božo Galić je rekao kako je dobro što je vlada donijela odluku za uključivanje državnog kriznog stožera. Možda je bilo dobro da još koji dan ranije to bilo, naši kapaciteti nisu takvi da možemo to pratiti. Evo, uključivanje zbog rješavanja problema i posla koji dolazi, mislim da je to dobro i da je još moguće puno toga kvalitetnije organizirati. I dalje nastavljaju funkcionirati lokalni i županijski stožeri pod vodstvom državnog stožera. Samo zajednički možemo bez suvišnih prozivanja odraditi posao do kraja, poručuje ministar unutarnjih poslova Ranko Ostojić i nadodao kako kada prestanu poplave tek će tada nastupiti veliki poslovi. Nije ministar zdravlja bez razloga proglasio opasnost od epidemije i može biti još gore nego sada, naglašeno je. Ukoliko upute koje policija daje i državni stožer za zaštitu i spašavanje i uprava, da se ne može ulaziti u naselja, to nije bez razloga. Prvo, radi opasnosti za građane, drugo, želja da vidite svoju kuću ili da eventualno izvučete živu stoku, to možemo napraviti samo organizirano uz pratnju,
policije, odnosno snaga koje su na terenu, nikako samostalno. Nastavlja se evakuacija žive stoke, pa onda tek izvlačenje uginule, naglašeno je na izvanrednoj sjednici Stožera za zaštitu i spašavanje Vukovarsko-srijemske županije. Do sada je zbrinuto preko 8000 razne vrste stoke. Zbrinjavanje ljudi uspješno se obavlja. Do sada je evakuirano oko 5000 osoba. Jedinice lokalne samouprave, njihovi stožeri i županijski stožeri nastavljaju i dalje raditi sa punom odgovornošću i s punim obvezama. Činjenica koju je i sam župan istaknuo, proglašavanje katastrofe proširuje zapravo potencijale koji će se angažirati na ovom prostoru i naravno da smo onda shodno tome bili dužni osnovati izmješteno zapovjedno mjesto sa koje će se jedinstveno koordinirati sa svim aktivnostima, raspolagati. Kada je riječ o obrani, naglašeno je kako je sada prioritet obrana mjesta Soljani. U mjestima Drenovci i Strošnici situacija je stabilna i nema opasnosti. Uglavnom uzduž kanala koji ide pored sela ćemo početi zatvarati neke točke, nadajući se da to neće biti potrebno, ali preventivno mislim da je važno da ne gubimo vrijeme i da se ne pouzdajemo u sreću, nego da jednostavno odradimo taj posao. Što se pak tiče situacije oko vodostaja rijeke, u opadanju je naglašeno na sjednici stožera. Nasip s pod aktivnom kontrolom i dalje. Vodostaj pada, danas je negdje gotovo 1,82-3 cm niži nego što je bio maksimalan. I mi očekujemo da će se u roku dan ili dva uspostaviti vodostaj koji mi u Hrvatskim vodama onda tretiramo kao one koji spadaju u vodostaje koji se tretiraju u redovnim mjerama obrane od poplava. No i dalje treba biti na oprezu, poručili su iz Stožera za zaštitu i spašavanje. Iz Stožera za zaštitu i spašavanje napomenuto je kako se voda u Račinovcima povlači. Mještani ovog poplavljenog sela spašavaju što se još spasiti da. Amfibijom, čamcima i traktorima izleče iz kuća sve što mogu. U Račinovcima je bila i naša ekipa. Snimatelj Žarko Gašparović među ostalim donosi i kadrove iz mjesne crkve koja je samo dio onoga što je stradalo i dio je ogromne štete koja će se tek zbrajati. Više zna Helena Spahić. Račinovci su i dalje pod vodom. Traktorima i čamcima spašava se sve što se spasiti da. Evakuirana je većina stanovništva, no unatoč svim problemima ima onih koji nisu željeli otići. Ostali su, kažu, kako bi makar spasili nešto od onoga bez čega su ostali u vrlo kratkom vremenu. Spašena, ali pothlađena, ova svinja dočekala nas je na ulasku u selo, na mjestu gdje se voda u većini povukla. Spašava se što se spasiti može? Otprilike nešto malo i dobro. Što ste izvukli? Ništa, malo garderobe i šta ćemo? Šta je tu je? Kakvo je stanje trenutno? Dobro, kod nas je iz kuće se povukla. Sa prvog sprata, na prvom spratu je sve ok, nema ni smrada ni ničega. Sad da vam kažem, vidite šta je, kako je. Ja gledam snimke i okolnih sela i šta ja znam, ovdje kod nas je stvarno puno šire područje. Čitavo selo je pod vodom. Voda se s ovog područja povlači, no prizori i dalje jezivi. Crkva Svetog Ivana Krstitelja, kao i središte sela Račinovaca, prizori apokaliptični. Vodena stihija ostavila je ogromne štete. Poljoprivrednici se pitaju što će biti s usjevima. Pa vidite i sami da je katastrofa. Usjevi? Pa usjevi su pod vodom. Da li će od toga šta biti, da li neće, to je veliko pitanje. Vjerovatno da neće, jer desilo je se ono nakon znači izljevanja Save da su došle visoke temperature i sad i to što je ostalo vjerovatno će se skuhati od visoke temperature. Amfibijom i čamcima spašavale su se životinje. Psi, perad i druge evakuirane životinje smještene su u dvorištu obitelji Gajić. Josip trenutno sam brine o njima jer njegova obitelj smještena je na sigurno. Kako sam kaže, želi pomoći. No postoji jedan problem. Nedostaje im motor za čamac. Zamolio bih premijera Milanovića da mi pošalje pentu. Mi smo ovdje, računča nas 5-6, poizvlačili svu stoku. Još to je ostalo da izvučemo, nemamo pente. Mi na vesla veslamo 5 dana. Štifna je otišla i poslali je u nedjelju. U nedjelju, drugi dan kad je probio nasip. Poslali je u Drancu da je popravio. Niko je nije vratio. Jedni se bore, drugi usto i negoduju. A unatoč svim neprilikama, ujedinjeni Račinovčani spašavaju sve što mogu. Stara razrušena kuća postala je utočište dvijema macama, koje itekako osjete da se tu, u njihovom selu, nešto čudno događa.
Blago rečeno čudno. Područje Županjske Posavine pogođeno poplavama, oduvijek je bilo stočarski kraj. Spasiti ljudske živote u ovoj tragediji bio je prioritet, a zatim i stoku. Tek rijetki stočari uspjeli su prije naleta vodenog vala izmjestiti je. No, nažalost, većina je spašavajući glavu sela napustila srećicom u ruci, tako da je evakuacija stoke odrađena naknadno. Sve to bilo je stresno kako za vlasnike, tako i za stoku, bilo da je riječ o ovcama, svinjama, govedima, konjima. Stoka je smještena zahvaljujući ponovno dobrim ljudima koji su pomogli nesretnim stočarima. Branko je tek jedan od mnogobrojnih otočana koji je odlučio pomoći u nevolji. U njegovim objektima smještene su svinje jednog Račinovčanina. I njegova susjeda učinila je isto. Stoka je izvučena zahvaljujući nadljudskim naporima. Djeca su to uzela i ono na svoju ruku i pobacala u to u prikolice eto, koje jesu tu parkirane i borili su se. Sa vodenom stihijom. Točno tako i eto, prevladali su to. A eto, ta je stoka proživjela, ona to ne zna reći, ali eto sad tako je kako je. Prema privremenim podacima Ministarstva poljoprivrede s područja Županjske Posavine evakuirano je 2520 goveda, 3900 svinja, 370 ovaca i 20 konja i to iz više mjesta. Vrbanje, Strošinaca, Soljana, Drenovaca, Račinovaca i Rajevog sela. Ovdje u otoku smješteno je dosta stoka s poplavljenih područja, ali i u cijeloj Vukovarsko-srijemskoj županiji. Možemo reći da je na području grada Otoka i naselja Komletinci zbrinuto negdje otprilike oko 1100 do 1200 komada svinja po onom popisu što smo do sad dobili. Međutim, to nije konačno. Vjerojatno ih ima znatno više. Zatim negdje između 70 i 80 konja, 50 grla goveda i negdje oko 250 do 300 komada ovaca i koza. Podaci se mijenjaju iz dana u dan. Koliko je stvarno zbrinuto stoke, znači se kada se sva popiše. Jednako tako, kada se voda povuče i kada se popiše šteta i koliko je stoke uginulo. Odmah na prvi moment čim pukao nasip, nešto smo tjerali, nešto smo tovarili, konje smo vezali za prikolice, juna tovarili u konjske prikolice, ovce sam tjerao do Drenovaca, do kraja Drenovaca, tjerao sam sve pješke. I nije moglo dalje, onda su mi došli prijatelji Jankovci. Tuga je prevelika, kaže Josip, koji je uspio svu stoku spasiti. Ovdje na stanu drži ovce, goveda su mu u drugom objektu, konji također. Stoke je dosta ostalo, ja sam išao 2-3 dana poslije čamcom, malo sam robe izvukao. Tako da jako, jako puno je stoke ostalo, ljudi misle da je to nemoguće. Ali ko nije ovo vidio, to... Stoka koja je spašena zbrinuta je. Vlasnicima je preporučeno da ukoliko nešto uoče da se jave veterinarima da utvrde zdravstveno stanje. Također osigurana i hrana. Imamo popis svih tih ljudi koji su se ovdje prijavili, a apeliram ovim sada da se prijave i ljudi oni koji do sad nisu prijavljeni tako da bi mogli podići hranu. I što se tiče listova problema, također ne bi trebalo biti. Već radimo popis gospodarstva sa kojih je došlo i kada se ti ljudi budu vraćali, onda ćemo ih uputiti na sve one načine sa popratnim papirima koji su potrebni. To je putni list, svjedodžba o zdravstvenom stanju i tako da se vrate na svoje gospodarstvo, da ti ljudi mogu ponovo početi voditi dokumentaciju. Koja im je uglavnom ostala u poplavljenim domovima, a do tada stoka će biti zbrinuta i dobit će sve što je potrebno od hrane do lijekova. Josip, ali i svi koji su morali zbog poplave napustiti svoje domove, vjerujemo da će, kada se za to budu stvorili uvjeti, biti spreman prebaciti je i život stočara nastaviti u Račinovcima. Kao i sve ovih dana u znaku poplava je nekako i ovogodišnji Dan zaštite prirode Hrvatske i Međunarodni dan bioraznolikosti. Kao i diljem Hrvatske obilježila ga je i javna ustanova za zaštićene prirodne vrijednosti Vukovarsko-srijemske županije i to podjelom diploma polaznicima programa Mladi čuvari prirode. Ovi učenici kažu, sve što smo čuli tijekom provedbe programa Mladi čuvari prirode bit će naš kodeks u ophođenju s prirodom. Naučila sam raspoznavati biljke i životinje, naučila sam kako se snalaziti u prirodi i šumi i kako zaštititi zapravo prirodu i sve te ugrožene biljke i životinje. Pitali smo puno o životinjskim vrstama jer nas je zanimalo. Čak smo uhvatili jednog sljepića. Bilo je jako zanimljivo.
A zanimljivo je bilo učenicima 5. i 6. razreda. Sve spoznaje dobivene programom okrunjene su diplomama i iskaznicama koje su im danas podijeljene. Projekt je započeo u jesen. Sudjelovalo je 6 škola sa područja naše županije. Znači, održali smo jednu radionicu sa učenicima svake škole. Projekt nastavlja dalje. Znači, ove godine je bio pilot projekt. Iduće godine nastojat ćemo obuhvatiti više škola sa naše županije. Mi u Vukovarsko-srijemskoj županiji, naš odjel, držimo da sljedeće godine zajedno sa javnom ustanovom Vukovarsko-srijemske županije da ćemo projekt proširiti i na učenike srednjih škola i gdje će to biti na jednom višem nivou. Živimo u kraju vrlo bogatom prirodnim resursima koje moramo poznavati, čuvati, ali i prepoznavati, te adekvatno reagirati ukoliko je potrebno. Upravo to je zadaća ovoga programa, čija je prezentacija upriličena i danas neposredno prije uručenja diploma. Za one koji su ga slušali, kažu, nije bilo na odmet utvrditi gradivo, jer niz je zadaća pred njima. I imaju zapravo zadatak da među svojom generacijom, pa čak i starijom, utječu na zaštitu prirode, da na neki način podsjećaju šta je zadatak ljudi, kako se štiti priroda, da ih na neki način obučavaju, tako da imamo zaštitu ovoga sadašnjeg stanja, a čak i unapređenje tog stanja. Znamo da nam je priroda u kojoj živimo žila kucavica našega života. Lijepo uređeni parkovi i šume, naša pluća. Jednako tako i da su sve životinje koje obitavaju u našim šumama bogatstvo koje trebamo čuvati. Sve što znamo trebamo samo primijeniti. To doista nije teško. Dnevnik je gotov. Još samo napomena da u ostatku našeg programa donosimo niz informacija vezanih uz poplave, ali osim toga možete ih doznati i na našoj web ili Facebook stranici. Ostanite i dalje uz program Vinkovačke televizije. Najprije slijede priče za djecu, a zatim presica s Biljanom Pavlović, još jedna prigodna emisija povodom poplava. Hvala vam za pozornost i ugodan nastavak večeri.